Obilježena je godišnjica zločina nad nedužnim civilima u Velešićima koji se dogodio na današnji dan 1992. godine. Postavljanje spomen ploče u Velešićima je obilježena 18. godišnjica zločina nad nedužnim civilima kada je 16. svibnja 1992. godine poginulo 6 građana Sarajeva. U tom momentu, znači, samo sam primijetio dim, prašinu i ništa se više nisam mogu sjećati. U obiteljskoj kući poginulo je 2 djece, njihove majke i 2 rodice. Stradalo je 6 članova moje porodice, majka mi, sestra. Od sestre je sin 3,5 godine, strina, od strine sin 6 mjeseci i tetka moja. 16. svibnja 1992. godine, nakon što je armija BiH preuzela položaj srpskih snaga na Pofalićima, uslijedila je odmazda, granatiranje Velešića. Da su tada presekli grad kako su mi na osnovu obavještenih podataka i saznanja, on su trebali 16. maja negdje oko 8 sati da krenu, sigurno da bi istorija bila druga, da bi se desio veliki pokolj. Udruženje roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva napravilo je kalendar obilježavanja masovnih stradanja Sarajlija i njihove djece. Takvi još imamo 7 lokacija i u narednom periodu ćemo da obilježimo i ta mjesta. Lokacija će obilježavati spomen pločama kao ovom koja je postavljena na kuću koje je poginulo 6 građana našeg grada. Podsjećanje je to, ali i upozorenje na tragediju koja se desila ovom gradu i njihovim stanovnicima.